Srna naseljava šire područje Evrope i Azije. Srna je naša najraširenija lovna divljač. Nalazimo je u cijelom kontinentu, priobalju, kao i na većim otocima. Staništa ove prelijepe divljači su rubni dijelovi mješovitih šuma uz široke livade. Srneća divljač je vrlo adaptivna, te se u nekim dijelovima može vidjeti i sasvim blizu naselja i uz granice puteva. No u potpunosti je neuobičajeno ukoliko srne i jelene možete vidjeti pripitomljene u potpunosti. Nedaleko od živinica srnama i jelenima je napravljeno u potpunosti prirodno stanište u ograđenom dijelu. Pet godina sam naslijedio od djeda ovo imanje. Onda sam našao ideju, obzirom da sam veliki zaljubljenik prirode i lova, na ideju sam došao da zagradimo sve ovako kako sam napravio. I onda sam upustio, prvo sam s lovcima ovo divljač koji su oni nalazili, naši lovci i naši lovočuvari. Tu smo probali da im udomimo, da im spasimo. Dosta smo vremena proveli, dosta smo pokušali od ovoga suspjeni četvero i srneće drveće spast, a jelene sam nabavio negdje gore oko Viteza. Nurkić sa uživanjem priča o svom hobiju. Neke srne i jelene su donijeli lovci, druge je opet nabavio na neki drugi način. Pa dosta rada, dosta truda oko njih. Oni kad dođu, dok su im dolazili, bili su dosta ranjavani. Neke su kerovi lutalice stizali. Pitali smo im injekcijama, probali smo s veterinarima, svakako smo pokušavali. Evo četvere smo uspjeli pripitomiti. Nažalost, pripitomili smo im. Inače, oni su u prirodi puno ljepši, puno su zdraviji. I to je puno ljepši u prirodi, kako ga vidite, nego ovako u zatvorenom prostoru. Pa zadnjih 4-5 godina ovdje sam sa komšijom, susjedom, gdje je ubačen jedan lopatar, ženke košite, nešto srne srndaća. Tu sam sa njim na uzgajanju i zaštio ove divljače ovdje. To je jednostavno krenuto iz hobija i iz nekih drugih stvari. Uglavnom održaje se, hrani se svakodnevno. Uglavnom daju se žitarice, svježa trava, vodu prirodnu imaju ovdje, šumu imaju. Danas, sutra kada im pustimo, oni se ne bi više snašli. Pokušavali smo jednom, dva put, smo puštali jednog ljepšeg srndaća od ovog. Tu je on uvijek bio čitavo vrijeme. Jednom smo ga našli samo kožicom, kerovi su ga našli.
Pa od jelena imamo dva mlada koji se rodili ovdje u dvije godine. A inače sad je sezona baš kad su oni najružniji. Ljeti i zimi, oni kad mijenjaju, sad momentalno mijenjam dlaku. Oni su ljeti prelijepi, fantastični. Inače i ovako su lijepi, ali u poređenju na ljetnu dobu to je nešto drugo. Sve u potpunosti prirodno, imaju livadu, imaju šumu, imaju izvorište, pitku vodu, znači koja se nalazi ovdje u ovom terenu, da tako ništa im nedostaje i da sve potpunosti. Kao preživar, srneća divljač je u potpunosti vegetarijanac. Hrana se sastoji iz trave, listova i šumskih izdanaka, plodova livada i šume. Čula mirisa i sluha su izvanredna dok je čulo vida slabije. Srne su daltonisti i ne registruju treću dimenziju prostora dok odlično reaguju na pokret. Pa ranimo im mi najčešće zobi, žito, dovozimo im silažu, dovozimo im sve što ima, što obično jedu divljači, to i nadobljimo. Obično imamo i vitamine za divljači, za Austrije, švicarske vozine. Pa uglavnom zato što im ljudska ruka i hrani, tako su i pripitomile da dosta priđu čovjeku, da su dosta pripitomljene, baš iz tog razloga što se hrane ono, s ljudske strane. Po načinu života i ponašanju srna je životinja s maksimumom kretanja popodne i u večernje sate. Ova aktivnost može se podijeliti prema godišnjem dobu u 4 odsjeka sa po 3 mjeseca. Mi smo mislili kad je zima da ćemo im pomoći ako im napravimo ovako neko sklonište. Međutim, vidjeli smo da metar je snijeg na polju, oni neće unutra, oni su na polju, oni malo razgrnu sebi, legnu i zima im uopće ne škodi. Imamo zečeve, divi njih je malo teže sad naći, ja mislim jedno dva para zečeva sigurno sad, teško je naći, jedino na večer oni su aktivni noću i hrane se, tad jedino na bateriji možemo naći malo i pogledamo. Jeleni su neizostavni i moramo ih pomenuti. Žive u čoporima, a krase ih rogovi, građeni od koštane supstance i svake godine rastu iznova, dok su kod šupljorožaca trajni i neprekidno rastu cijeli život. Nakon živinica putujemo do Kalesije. Odmor smo potražili u voćnjaku i mini zoološkom vrtu porodice Hamzić u Miljanovcima. Tu su fazani, papagaji, patke, psi, a s druge strane i naranđe, kivi, masline koji uspijevaju u njihovom dvorištu. Što se tiče voćnjaka, znači tu smo ćemo sedma godina kako je znači ovaj voćnjak oformljen. Znači kao što kaže za svoju dušu. Znači ništa komercijalno, baš striktno za svoju dušu, da imamo malo za podijeliti i za sebe. A što tiče životinja, kažu da imamo manji mini zoološki vrt,
A to imala bilo je malo veći broj životinja, pa smo malo smanjili. A imamo, znači, imamo devanske golubove, imamo papagaje, imamo veći broj prepelica, gdje to malo, vam reći, komercijalno se bavimo. Imamo, znači, dvije do tri vrste fazana, imamo, vam reći, mnogobrojni domaći kokoši, imamo divlje patke, imamo poznate italijanke. To su između crke i kokoške. Imamo, znači, pošto smo lovci, a otac, imamo, znači, lovačke pse i imamo jednog malog kućnog malog peknezačića, kaže ko što je baš za dvorišta. Ljubav prema životinjama sa oca se prenijela i na Elvira. Do skora je u svome dvorištu imao i malu Lane, ali kako pravila nalažu, nakon što je naraslo, morao ga je pustiti u šumu. Po ovak sliče, krenulo je sve, znači, što mi je djed, pa otac, pa sam ja, znači, krenio je sobama lovac. I s tim da volim životinje i od tog lova je postala ljubav prema tim životinjama, od djetinjstva pa do dana danas, gdje su to i dalje. Znači, bilo je doskora i bilo je Lane, koje već odraslo pa smo morali pustiti u prirodu, a već je, znači, drugo je već na putu da dođe nama, kao i znači, već smo naručili, kao što kažu, patke Karolinke ili sad više manjih vrsta. To su manje patkice za malo bazena, pa smo ih poručili. I međutim, imamo i ribice u bazenu, manjem u dvorištu. A što tiče posla je ovog, znači, vidite samo kakva je situacija, nema se gdje malo te negdje ni otići, ni izaći, onda je tu malo psihički se čovjek odmori. I tako, uglavnom, stigne se. Kad sve hoće, to svi može. Elvir ističe da dosta vremena provodi u svoje kućne ljubimce, a zajedno sa njim uživa i cjelokupna porodica. Kažu, skoro je baš čovjek bio iz Čitluka, gdje ne može da vjeruje da na području općine Tuzle ima kivi, kao i smokva, gdje mi smokvu beremo već tri puta u toku godini. A kivi, ajma, kažem, malo volim to južnije voće, gdje nije samo to voće, gdje imamo, naprimjer, prošli nam je godine rodio naranđa gdje je rodila, gdje je bacila dva ploda, možda visine oko metar. Imamo kumkat, to kažu, su malo naranđice koje su bogate vitaminom C, to možete pogledati kasnije, već koja će ona non stop rađa. Evo, baš imamo možda sad neko koje već plodova na njoj, koji su već počeli da zreju. Imamo da divlji, kažu, nar ili šipurak, imamo pitomi šipurak, limun, limetu, pa imamo sad, ima stevija, to ona trava što kaže malo slađa nego od šećera. I tako imamo, tako reći, više vrsta južnog voća nego domaćeg. Pored domaćeg, ali i južnog voća, porodica Hamzić uzgaja i više vrsta grožđa. Jeste, imamo 3-4 vrste grožđa, znači od domaćih sitnijih do krupnijeg, ovog komercijalnog. Imaju li životinje dušu? Na ovo će pitanje svaki ljubitelj životinja bez razmišljanja odgovoriti, naravno da imaju, čak i veću od duša nekih ljudi, jer životinje ne umiju lagati i zamjerati.